super. Ja. Svečano obilježavanje 31. obljetnice osnutka Hrvatskoga. Državni tajnik gospodin Špiro Janović. Straža, pozor! Zapaljanje vijenca, svečani korak u stup, baj! Počasni pozdrav! Neka pazi uho tvoje na glas moga vapaja. Ako se, gospodine, grijeha budeš spominjao, gospodine, tko će opstati? Ali u tebe je praštanje da bismo ti služili. U gospodina ja se uzdam, duša se moja u njegovu uzda riješ. Duša moja čeka gospodina više no zoru straža noćna.